Hrvatski interes kad govorimo o ovim formatima je da se ispuni jedna praznina koja de facto postoji kad govorimo o sigurnosnoj suradnji između zemalja jugoistočne Europe, ali između Europske unije i ovog dijela Europe. Naš je interes da se Europska unija što više fokusira na ovo područje s obzirom da su tu brojni izazovi za sigurnost i Europske unije, ali time i Hrvatske. Zbog toga mi i provodimo kao jedan od stupova naše politike, naše sigurnosne politike, rekao bih jaku diplomatsku aktivnost, ne samo u okviru Europske unije, već i izvan. Kao što znate, i predsjednik vlade je bio upravo na sastanku Europska unija, Arapska liga, gdje je dominiralo pitanje ilegalnih migracija, koje su zapravo posljedica i gospodarskog pa i političkog razvoja određenih dijelova svijeta. Moramo surađivati kako bi tražili zajednička rješenja u suzbijanju ovog velikog izazova za sigurnost Europe. U tom kontekstu mi želimo i nastojimo da na svakoj od etapa tog migracijskog puta, dakle od izvorišta preko zemalja tranzita, tražimo partnere i suradnike kako bismo u dijalogu pokušali naći najbolja rješenja. Dakle, zemlje jugoistočne Europe su naše prvo susjedstvo, otuda nam dolaze migranti i mi zajedno sa tim zemljama moramo naći rješenja, ali kao članica Europske unije, kao što sam kazao, utjecati na administraciju u Briselu da više pozornosti posveti ovom dijelu našeg kontinenta.